Lijepo je moliti, lijepo je sve, ali ne osjetiti uistinu tu potrebu ljudi koju oni sada trebaju, ne dati sebe u punini. Danas ima kad nas trebaju, mislim da je nešto, jedno prekrasno iskustvo. Evo, pozivam sve druge, dođite, osjetite tu kršćansku ljubav, predivno je. Ništa ne može nadomjestiti vaš dom, ali ljubav i osmijeh možemo dati svim. Znajte da smo svi uz vas, svi za jednog, jedan za sve. Želimo da dobrota i ljubav dođe do svih vas i evo sve ono što je porušeno možemo iznova napraviti. Nadam se da se osjećate ugodno u svojim privremenim novim domovima. Želim da imate jednu misao na umu, a to je da kraj ne postoji, nego samo novi početak. Budžet je znači 1.420.000 eura, 920.000 eura donacija Poljskog Caritasa, što su prikupili poljski građani, i 500.000 eura donacija hrvatskih građana za pomoć na Banovini. Prolazeći zadnjih 6 mjeseci nekoliko puta tjedno na ovom području, većinom je stanovništvo koje je starije, koje je već u mirovini i oni zaista žive jako skromno i mi smo im donekle, naravno i u suradnju grada, vratili, ajmo reći, nadu i odrađujemo jedan dio posla. Kome bi svirale moje mandoline, da Hrvatske nije, more moje sinje. Veliko hvala Hrvatima! Hvala! Lijepa! Bilo mi je od početka ono, ne znaš kako bi razgovarao s njima, kako bi ga gledao, držao i to, ali to se tak s vremenom sve naučimo, točno znamo kaj oni osjećaju, kaj misle, pošto ne mogu govoriti, ali njihovi pogledi, njihove neke pokrete, to nam sve govori. Tata, što ti radiš cijeli dan u uredu, pita Pepa. Puno zabavnih stvari, odgovorio i tata. Evo nas, reče tata Pepi i Đorđu kada su stigli pred vrlo visoku zgradu. S vremenom se privikneš, ne gledaš više na njihovo stanje nego na njihove mogućnosti, šta oni mogu. A mogu dosta toga. Mi s njima rastemo i napredujemo. Smije li ja stisnuti gumb? Upita Pepa uzbuđeno. Puno naučimo od njih. Dok pogledamo, onda ne znam, mi gledamo nešto materijalno, treba nam ovo, treba nam ono. A kod njih je važna samo ljubav. Malo dodir rukama, malo pljeskanje, pjevanje neke pjesmice i onako vidiš ono na očima kako se im sjaje, kako su sretni. Ja 18 godina volontiram ovdje i zaista od prvog dana puno srce mi je svih njih i ovih mojih kolega s kojima radim. Volim to, volim ne samo pomagati, nego to me ispunjava. Evo. Nikad mi nije teško. Možda da priznam je se teško dići u 5 sati, ali za 5 minuta sve je okej. Ja se točno sjećam kad je kuhinja počela. Imam navršene 84 godine i u Caritasu mi ide 31. godina. Tu sam sa ljudima koji su isto koji ja, stariji, recimo, svi smo u tim nekim godinama penzioneri i razmijemo se i nasmijemo se, podržavamo jedni druge i tješimo jedni druge. I lijepo mi je. Naradim se, više put se naradimo dosta, ali meni to ništa nije teško. Baš sam sretna da sam tu. Pa meni je ovdje lijepo. Ja sam tu doma, ja nemam neku rodbinu, nemam nešto i ti ljudi tu, to su moja, ja ih volim. A mislim da i oni mene.
ne barem tako kaže. Mi svi jedni drugima pomažemo, nemamo mi svaki nositi ono tešku. Jedni drugima pomažemo i to je naš život. Mene je Caritas spasio. Psihički mi je pomogao puno, jako puno. Drage braćo i sestre, nalazimo se u Betlehemu, Franjevačkom domu za djecu. Evo, Hrvatski Caritas nam je pomogao u prošloj godini ovdje u Betlehemu obnova soba i sanitarnih prostora za ovu djecu. Pa evo, ovom prigodom želim se doista zahvaliti za veliku potporu Hrvatskog Caritasa. Zovem se Ivan Marinić, dolazim iz Žminja, otac sam 6 djece. Suprugu sam izgubio prije 3 godine. Bojičko-Puska biskupija nam je poklonila ovo zemljište u Savičenti. Neka Hrvatska bude zemlja ljubavi! Zdravstvena ustanova Ljekarne Dijakonija započela je s radom 1997. godine i predstavlja daljnji razvoj ljekarništva Hrvatskog Caritasa koje je započeo za vrijeme Domovinskog rata s donacijskim Caritasovim ljekarnama. Današnja ustanova sadrži 2 javne dohodovne ljekarne koje su na području grada Zagreba na adresama Trg Stjepana Konzula 4, Vinogradska cesta 17. Ljekarna zapošljava 11 djelatnika i svojim radom i prihodom podržava ostale programe i projekte Hrvatskog Caritasa. Kad se mene tiče, meni je stvarno tu lijepo. Imam, već sam tu 7. godinu i nisam se osjećala nikad tužno ili zapostavljeno. Svi su dobri. Koji smo imali sreću doći s njim, mi smo stvarno imali sreću. Jer mislim da u nijednom domu nije bolje i ljepše nego tu. Poboljšavamo sredstvima koje smo dobili od Hrvatskog Caritasa, kvalitetu zdravstvene njege i unapređujemo život invalidnih osoba. Apsolutno nam doprinose i olakšanju rada naših djelatnika. Dobar dan. Kako ste? Pa dobro. Evo, izvolite. Hvala lijepo. Ručak. Hvala lijepo. Evo još nešto za vas. Zahvaljujem se puno Hrvatskom Caritasu da Bog da da potraje još koji dan za nas stare ovako. Hrvatski Caritas je dao i još uvijek daje značajan doprinos na području zagovaranja prava naših korisnika, kao i zagovaranju prava i potreba Caritasa pred raznim institucijama i u društvu općenito. Na svemu navedenome zahvalni smo Hrvatskom Caritasu. Pozdrav, moje ime je Lukrecija Štajcar, dolazim iz Petrinje i studentica sam 5. godine grafičkog dizajna na Grafičkom fakultetu u Zagrebu. Evo, 2. godinu zaredom sam stipendist Hrvatskog Caritasa koji provode stipendiranje sa Hrvatskim katoličkim radijem. Ovom prilikom bih se htjela zahvaliti na pruženoj prilici. 2. godinu zaredom meni uvelike pomaže pri mom studiranju i osnivanju nekih mojih osobnih ciljeva. I ovom prilikom ujedno vam želim čestitati 30. obljetnicu Hrvatskog Caritasa. Želim vam još puno uspješnih i kvalitetnih godina rada. I evo, hvala vam još jedanput. Pozdrav! Nakon završetka rata
Država Hrvatska je pokušala, kao i ostale države u Europi i diljem svijeta, regulirati svoje, rekli bismo, pravne odnose sa Svetom stolicom i to je okrunjeno sa ova 4 ugovora koji su već usvojeni, potpisani i ratificirani, a neki od tih ugovora imaju svoje provedbene, među kojima i ovaj prvi ugovor o pravnom položaju vjerskih zajednica, gdje se govori o karitasu i karitativnom djelovanju.